Tiče ukupne atmosfere, mislim da je bilo uobičajeno. Nisam ja doživio ovo nešto danas britke i oštrije nego što inače, da pače. Mislim da smo iznijeli sve argumente na sva pitanja oporbenih zastupnika, kao i zastupnika parlamentarne većine. Ono što je meni drago da nas jedan od oporbenih zastupnika silno podržava, i to je javno učinio, ja ne znam to signal da želi postati dio većine, gospodin Beljak. Dakle, on je danas toliko nahvalio našu vladu oko poreznih rasterećenja, akcijskog plana za smanjivanje parafiskalnih nameta, neporeznih davanja, izrazio jedno oduševljenje sa ministrom Malenicom, koji još nije viđeno kad je riječ o oporbenim zastupnicima. Bio je na razini ovoga ushićenja kao zastupnik Balk na samom kraju rasprave. Tako da je bilo dobro s aspekta većine, ja mislim da je bilo dobro, imamo tu potencijalne obožavatelje parlamentarne većine i stranke koja je nekada pripadala Europskoj pučkoj stranci, možda se i vrati. Primili ste ga? Zvoj radova, gospodina Beljaka. Što se tiče gospodina Beljaka, ja bih, on je predsjednik HSS-a, HSS pripada desnom centru, ne pripada tamo gdje ga on se nadrži, ja sam to rekao u niz navrata zadnjih godina, ali vidim da on to malo pomalo dolazi na ovaj naš put. Gospodine Plenković, je li vama sve jasno vezano za imovinu gospodina Žinića? Osobno? Pa nije. Nije, zato sam to sam i rekao još. Jeste u međuvremenu dobili neke informacije ili vam sad jasnije jer i dalje mislim da je to nije se nešto hajka. Puno, nije se puno još promijenilo što se tiče mojih saznanja od sinoć na večer do danas. Ja sam ovdje od koliko, 9:25. Ne mogu baš sad sve istraživati dok sam nakon ovo prijepodne. A mislite li dalje da je to medijska hajka? Ja sam rekao da je bila medijska hajka oko postojatne obnove. Oko toga stojim... Usporedili ste stojim... medijsku situaciju? Da, ovako. Dakle, mi smo imali, ne znam koja je to televizija bila, koja je snimila dakle, jednu kuću koja je bila obnovljena nakon rata i nakon toga je ova hajka koja je trajala otprilike 10 dana, koja je imala za cilj stigmatizirati, naravno, vlast iz tog vremena, a u početku je to bila vlast HDZ-a, da je sve što je napravljeno u obnovi loše, da se tu kralo, da to nije napravljeno onako kako je trebalo biti. Vi, naravno, znate detalje. Danas, nakon ovoga aktualnog sata, dakle, tada je obnovljeno 5888 kuća. 5888. Upalili su tih 5888 kuća sa više od 3700 objekata sada nakon ovog potresa i svega je 1,8% dobilo crvenu naljepnicu. Pa ne znam kako su to, to mi je jasno. Pa ja, taj, recimo, ja taj podatak nemam. To gotovo kao da si je kapario prije nego što je teritorij oslobođen, kuću koju će kasnije živiti. Ne znam, ja nisam to, vi ste opet tu, to već drugi put da ste tu. Ja sam stalno tu, a vi ste sad drugi put tu za redom, to je dobro. Znači, inače zna ne biti. Ja sam ne znam, nisam vidio to priopćenje, nisam vidio taj podatak, pa kad ga vidim mogu da... Ali mislite li da sve što se sada događa oko imovine gospodina Žinića medijska hajka ili sad i vi mislite da tu treba ipak istražiti? Do... Ja sam vam rekao da treba ispitati sve okolnosti. Ja se nisam bavio time, ni ciku tu ljudi u HDZ-u bavio nečijom imovinom. To mi je pretpostavljeno. Lako za razumjeti. Niste danas... se nije bavili njime do neke. Čuli smo mi danas iz redova oporbe kritike da ste trebali znati za situaciju u kojoj se sad našao gospodin Žinić. Kako? Šta vi mislite? Ja kao premijer imam sad vremena ići raditi screening imovine toliko broja dužnosnika. Ne, nije realno. Ima. Ali nakon koliko slučajeva je li vrijeme za screening imovine generalno? A, bilo bi sjajno recimo što da ja radim sigurnosne provjere svih. Ne bi. A ko? Ko? Porezna. Ko? Porezna radi svoj posao. A neće o tome meni uvještavati. U internetskoj komunikaciji gdje svako od vas nastoji staviti neku agendu. Pa imaš neki problem, ne doviš se s ovim. Prvo jednostavno. To vam je prvi filter. A ovo drugo na kraju se uvijek pronaći. Dobro, nema nekakvu medijska agendu. Ostatno čuju se rade. Nemamo neki sad privatni odnos da sad nas dvojica se dogođavamo u nekoj tu maloj sobi. Ne bi se napitao na tijelima strane. Čudir, meni nije jasno kako, recimo, kolega vaš nije to saznao već prije nego što sam ja došao jučer na presicu gdje se pojavio vaš drugi kolega. Mene to sinoć iznenadilo.
To govore ljudima koji su na vašim sastancima, oni valjda ti koji su dali... Ima, mene je iznenadilo, nije bilo van. Znači li to da se nešto dogodilo što očekujete da se trebalo dogoditi unutar HDZ-a, s obzirom da je i gospodin Andropović govorio o prigluposti prepričavanja sastanaka? Ne, nego me iznenadilo kako već vi to niste znali prije nego što sam ja izašao pred medije. Nismo svaki puta uspješni, jednako priznajemo, u otkrivanju informacije. Niste vidjeti kako je situacija sa njenjem. Meni je drago da ste dobro bolje. Mislite li da ćete ti HDZ ova situacija s kojom nam je? A, sigurno nam ne koristi. Dobro, da vam dođe kad kraj mandata po vašoj procjeni? Mandata župana? Je, da. Pa izbori su tu za 3 mjeseca. Znači, neće mi ne možemo tu uništiti. Nema mekanizma. Osim ako sam ne podnese ostavku. Pa mislim da ste vi na dobrom pravu, da je to jedini način. A čuvam u drugom način da ne. Sada ćete predložiti to? S obzirom na štetu koja bi napravio. Ha, gledajte, šteta je tu, ja hoću da se to sve skupa rasvijetli i ispitajte okolosti. Ja sam niti se iko od ilustracije bavio tim temama do sada. Jeste li ga prije ove afere razmatrali kao budućnosti kandidata za to kako ponovno? Gledajte, prije ove afere mi nismo, odnosno prije ovih podataka koje sada postoji poznat, mi se nije s time nismo bavili. Ne bi li nam primjer saborski zastupnici bili u tijeku sa analizom koju oni ne mogu imati kao što ima recimo vlada ili kao što ima vojska stranka. Tako da je vjerojatno bio i on, kao i mnogi drugi, iznenađen sa jednim parcijalnim puštanjem informacija koje onda završuje na tome da vam ovdje neki saborski zastupnici oporbeni kategorički o tome govore kada samo biti. Ili recimo mediji o tome što daju neko priopćenja, udruge novinara daju priopćenja, čak se mobilizira, valjda neko dobro zna engleski, pa piše svojim trendovima u Europsku federaciju novinara, da i oni reagiraju, nemaju pojma što je tamo bilo. To je dosta zanimljiv pokvareni telefon. Drugi put, ako hoćete znati što je bilo, pitajte onoga ko vodi sastanak, a ne ovakve male krtice koje nešto, ne znam kome u biti i zašto se to govore. Ali nije to prvi put. To se recimo meni znalo događati jako puno 2016. kad sam pustio predsjednik kandidata. Nakon svakog sastanka. To se nije dogodilo 10 mjeseci. Ja bar nisam dogodio. Hoćete li stvoriti nekako ozračje kao da vlada nešto nastoji diskriminirati sišćan, jednostavno lažno. On ne stoji. I današnja rasprava, ili ćete i sutra raspravu, ili će u tom smjeru da pomognemo sisačanima maksimalno. Nije činjenica da je Sisak razvijeniji od ostatka sisačko-moslavačke županije nešto što nije možda nepoznato gospođi gradonačelnici. To je dosta važno. Dakle, to vam je sve demagogija i populizam na endu, da se tu dobro razumijemo, jel? Ja?